Hey bakeri, veliki pozdrav svima, evo jedan brzinski recept, odličan za proslavu nove godine ili za bilo kakvu prigodu. Odmah ćemo krenuti sa kokosom, znači stavljam ga u posudu. Također, zamiješat ću i keks mljeveni, petit i kakao. I to ću samo promiješati. To je kondenzirano mlijeko, ja koristim ovo, kupujem ga u Šparu, Intersparu, uvijek ga ima u Intersparu. Znači, ovakva tubica Nestle, ili naravno bilo koje drugo kondenzirano mlijeko koje možete naći. Sad ga već zaista ima posvuda, tako da trebali bi bez problema moći naći. To ću staviti unutra. Kondenzirano je unutra, to ću zamiješati. To je bilo to, ja sam još malo i s rukama zamijesio i sad to može ostati na ovome. Znači to se već prima i može se oblikovati, ali ja to volim još onako malo začiniti sa malo otopljene mliječne čokolade. To ne morate kako želite, ovako je malo još sočnije i čokoladnije. Sad oblikujem kuglice, znači radite ih veličine koje god želite, inače smjesa možete dodati malo mlijeka ako vam nije dovoljno sočno, to je prema vašem ukusu. Radite kuglice veličine kako god želite, možete ovako uvaljati u kokos kao što ja radim ili na primjer u čokoladu, čokoladnu glazuru, kako god želite, to je na vama. I sad ih samo uvaljavate, mijesite i to je to, uživajte. Da probamo jedno. To je bilo to od mene za danas, a i za ovu godinu, vidimo se sljedeće godine, nadam se da ćete me i dalje gledati. Hvala što ste gledali ovaj recept, ako ga probate naravno javite mi, možete mi se javiti na Instagram i Facebook koji su vam dolje u opisu videa. Pretplatite se na kanal, besplatno je pa zašto ne bi, i vidimo se sljedeći put. Sretno vam nova godina, bok!